Evo, mi smo pozdravili, naravno, jučerašnju odluku na NATO samitu koju su predstavljali zemlje članice u rangu šefova vlada i država. Aklamacijom je donešena odluka za ove dvije države i drago nam je isto da je i predsjednik Republike naravno potvrdio i svojim glasom, svojim prisustvom da je Hrvatska spremna podržati članstvo ove dvije zemlje u NATO-u. U Madridu jučer vas je prozvao Zoran Milanović, vas je gospodina Banožića, da ste trebali biti tu pa makar s njim ne pričali. Još je rekao da ste dvorske lude i hvala Bogu da niko nije ni primijetio da vas nema. Pa eto, mislim, u toj rečenici je dosta kontroverziji i vrlo je kontradiktorna. Zapravo on ispao dvorska luda u svojoj nedosljednosti. Ali mislim, kada pogledamo retroaktivno, da je upravo svojim postupcima pridonio lošoj reputaciji u tom trenutku Hrvatske, da je pokidao sve veze sa saveznicima, da je Hrvatska se našla u jednom teškom trenutku objašnjavanja zašto se Hrvatska protivi članstvu ovih zemalja. Ako se sjećate, predsjednik je govorio da će svakoga onoga tko potpiše nazvati izdajnikom, da neće popiti kavu i tako dalje. Prema tome morate pitati upravo njega zašto je on širenjem takvih vijesti, takvog raspoloženja, kreiranjem tako negativnog ozračja, ne samo unutar same Hrvatske, gdje su isto i hrvatski građani bili u čudu ili pitali što se događa, ali ako ste pratili reakcije predsjednika, prije svega ovih zemalja Evropske unije, Finske i Švedske, s kojom mi dijelimo zajedničke vrijednosti u okviru Evropske unije, s kojima smo se solidarizirali u svemu i koje smo mi zapravo apsolutno željno očekivali i u članstvu NATO-a. Prema tome morate pitati predsjednika čime je on zapravo, što je on napravio, što je učinio, zašto je on upravo pridonio jednom takvoj jednoj situaciji, nesavezništva, nerazgovora. On je širio samo jedno loše, stvarao jedno loše ozračje, širio negativne poruke, sramotio je Hrvatsku, štetio njezinom ugledu.